što je aksis s elektrokardiograma. Elektrokardiografska os, elektrokardiogram, je smjer u kojem je fokusirana sva električna aktivnost srca. Receptori elektroda smješteni u parovima koji su poznati kao vodovi na određenim lokacijama vektora na tijelu, mogu mapirati električnu aktivnost srca pomoću stroja za elektrokardiogram. Ovaj srčani test poznat je kao elektrokardiogram. Elektrokardiogram će otkriti mjerenja ukupnih srčanih ritmova i slabosti srčanih mišića. Jednom kada se smjer smjesti, moguće je odrediti koliko će to biti fokus. Kod snimanja elektrokardiograma obično ima 12 žila, a šestih se nalazi na spojevima udova i šest u području grudno koša. Zamišljajući crtu nacrtanu između parova olova, mogu se vidjeti vektori vodova u dijagramu kružnog zraka 0 stupnjeva, 60 stupnjeva, 120 stupnjeva i tako dalje, oko eliptično kruga. Svaki od tih parova olova gleda na srce iz drugog kuta i čita za električnu aktivnost. Može se otkriti elektrolitska neravnoteža koja uzrokuje abnormalne ritmove, poznate kao infarkt miokarda, mi, a mogu se pronaći i područja zahvaćenih srčanog mišića, sposobnost pumpanja srca, međutim ne može se mjeriti u elektrokardiogramu, tako da je moguće imati dobar elektrokardiogram čak i za vrijeme zastoja srca. U scenariju zdravog ljudskog srca, os elektrokardiograma bi ukazivala na najveći mišić u srcu, koji je normalno lijeva klijetka, također poznata kao lijeva komora. Ova masa mišića u lijevoj komori je normalno potpomognuta s desne strane komore. Lijeva komora odgovorna je zapravo to krvi u liniji od lijeve noge do desnog ramena. Ako se lijeva klijetka poveća, kaže se da je u lijevoj deviaci osi elektrokardiograma, ako je ovo odstupanje više od 30 stupnjeva od normalne osi elektrokardiograma. Odstupanje od 30 do 90 stupnjeva od normalne osi može signalizirati mi ili emfizam, ili može biti normalno očitanje za trudnicu. Odstupanja lijeve i desne osi elektrokardiograma upućuju na različite zdravstvene uvjete. Lijeva odstupanja, kao što je gore navedeno, mogu biti abnormalni srčani ritmovi u lijevoj komori. Neki uzroci odstupanja elektrokardiogramske osi na desnoj strani su kronična bolest pluća, plućni ugrušak ili proširenje desne komore kada se mišić desne klijetke zgusne. Drugi uzrok takvog ispravnog odstupanja naziva se atrialni septalni defekt, kada se gornji zidovi srca ne zatvaraju u potpunosti, u prirođenom srčanom defektu,